Pozdrav, dobrodošli u video. Evo danas ćemo pokazati kako podesti vrijeme na ovom satu. Znači, prvo ćemo podesti digitalno vrijeme, zatim ovo analogno kazaljke. Evo prvo ćemo objasniti ovih par modova. Znači, ovo je regularan vremenski mod gdje vam je prikazano vrijeme. Da mod promijenite, pritisnite ovo mod dugme ovdje. Imate par modova. Pa ćemo prvo proći kroz to. Znači, world time mod. Stopwatch mod, znači stoperica, timer mod, alarm mod i ovaj time mod, znači regularno vrijeme. Kada ste ušli u ovaj mod, držite ovo adjust dugme par sekundi da uđete u mod za podešavanje vremena. Znači držite, sad smo ušli u ovaj mod za podešavanje vremena. Prvo što biramo je grad ili vremensku zonu. Moja vremenska zona bude Pariz. Idemo dalje. Ovo je DST, Daylight Saving Time, znači ljetno i zimsko računanje vremena. Možete isključiti ili uključiti. Ja ga isključim, idemo dalje. Ovo je 12.24, znači da vam bude znači, prikazano vrijeme do 12 ili do 24. Uvijek stavim do 24. Idemo dalje. Evo su sekunde. Znači možete restartovati sa ovom donjom tipkom. Idemo dalje. Ovo su sati. Namjestite koliko je sati. Ovo idemo dalje. Ovo su minute. Sa donjom tipkom povećavate, a zgodno smanjujete broje. Idemo dalje. Ovo je godina. Dalje. Ovo je mjesec. Dalje. Ovo je dan u mjesecu. Dalje. Ovo je zvuk, možete uključiti ili isključiti da nema zvuka nikakvog. Dalje, ovo je svjetlo, znači da vam trajim jednu sekundu ili 3 sekunde. Uvijek ja stavim 3 sekunde. To bilo to, završili smo digitalno vrijeme, samo pritisnemo ovo adjust dugme. Sad kad se podesi digitalno vrijeme, znači podesit ćemo i ovo analogno. Nekom bude u redu, znači kad ovo uradite, nekom se poravnjava, bude isto vrijeme i na kazaljkama i na digitalnom. Ako vam nije isto vrijeme, ne pokazuje isto vrijeme na digitalnom satu i analognom, ovo je što morate uraditi. Znači opet, držite malo duže ovo adjust dugme. Držite još. Ovo sub vam piše. Zatim pricnete jedno mod dugme. Sad moramo poravnjati ovu kazaljku za sate, kazaljku za minute na 12 sati. Znači mora biti poravnato na 12 sati. Stavite ovako na 12 sati. Ovako tačno na 12 i pritisnite adjust dugme. I to je tu. I ono će se poravnjati sa digitalnim satom. Sad će doći tačno 10.53. Znači to je vrlo jednostavno ako pratite sve ove korake. Podesili smo i digitalno i analogno vrijeme. Ovo analogno ne trebate podešavati ako vam je tačno kada podesite digitalno. Hvala vam za gledanje, ako imate kakvih pitanja pišite.